Mislim da možete biti mirni dok je Europska komisija na vašoj strani. Dakle, ne vjerujem da će se dogoditi ništa, ali ponavljam, sankcije kako ih Brisel, Zapadna Europa zamišljaju ne funkcioniraju i to je čorav posao što mi ste rekli. Ispričavam se na svom francuskom. Dakle, ne znam da Rusija ima veze s ovim, ali da su organizirali parastos za poginulog albanskog policajca, nisu. Prije zračnicu. Rusiji ovo odgovara, to je sasvim jasno, kao što je odgovara i kriza u Gazi, u Izraelu. Da li ima s tim neke veze, mislim da direktno nema, ali to je samo moje mišljenje koje ne predstavlja ništa. Nije ni bitno da ima veze. Ako nemaš dokaza, nemaš dokaza. Dakle, to odgovara, to destabilizira stvar. Ja se tu više čudim Srbiji, koja kao da nije svjesna da je izgubila već sve što je mogla u perspektivi razvoja jedne nacije i njezinog politika i napretka i bogaćenja i stabilnosti izgubiti u zadnjih 35 godina. Od ovih prvih barikada i sve onoga što se događalo od Hrvatskoj, prosto kao da se ništa ne uči. Srbija sigurno ne doprinosi blagotvorno i konstruktivno odnosima sa susjednim državama, hoćeš Crnu Goru, hoćeš Kosovo, hoćeš Bosnu i Hercegovinu, na kraju krajeva. U meni tu bi jedna zdravija, racionalnija politika po meni bila korisnija za Srbiju. Ja nisam državljanin Srbije, ja pripadam drugoj državi, drugom političkom narodu i mogu samo reći ono što vidim i što je s perspektive interesa moje zemlje dobro, za moju zemlju. Dakle, za ovo nemamo dokaze. Inače, volim da se raspolaže sa dokazima, to je naravno teško. Ovo su bili vrlo uvjerljivi momenti, vrlo uvjerljivi argumenti koje možeš jedino ublažiti, odnosno opovrgnuti kontraargumentima. Rebuttal. Inače, predsjednica je bila dio tima Kosova koji je pred Međunarodnim sudom u Hagu prije više od 10 godina plinit koji je, dakle, branio ovu poziciju koju je Srbija u stvari htjela osporiti, dakle ima iskustvo o tome i ovo djelo je uvjerljivo. Toliko uvjerljivo da ako ništa drugo zahtjeva jasne kontraargumente druge strane, pa vidimo što je istina. Dakle, nije ne živimo u 2014. Neke stvari su očite. I tu u stvari, ono, ne mogu reći ništa više od